Hvala. Sljedeći za pojedinačnu raspravu uvaženi zastupnik Ivan Sinčić. Hvala vam gospodine potpredsjedniče Sabora. Evo iščitavajući ovo izvješće nekoliko linija mi je zapelo za oko pa ću ih ukratko pročitati. Evo imamo na stranici 10. Točan krug onih na koje se pravila ovog zakona odnose nije jasan. Povjerenstvo se odlučilo za proaktivan pristup uvažavajući mogućnost da iznesena tumačenja ne odražavaju pravu volju zakonodavstva. Zatim opet na stranici 12. Imamo jedan sličan slučaj koji jednostavno govori o tome da mi ne znamo što je točno se htjelo propisati ovim zakonom, odnosno da negdje nije jasno jel netko je dužnosnik, jel netko nije dužnosnik, jel treba podnijeti izvješće, jel ne treba podnijeti izvješće, jel podliježe sankcijama ili ne podliježe. Dalje, imamo na stranici 11. Znači, Vlada Republike Hrvatske, predsjednik Republike Hrvatske mora dostaviti povjerenstvu popis osoba koje podliježu imenovanju, izboru ili potvrdi najkasnije u roku od 6 mjeseci dana stupanja na snagu ovog zakona. Što piše dalje nije napravljeno. Ispod malo niže piše propust Hrvatskog sabora da povjerenstvu dostavi popis osoba, odnosno obnašatelja dužnosti koje imenuje kao dužnosnike, još nije napravljeno. Znači, to je naš drugi problem, interinstitucionalna komunikacija, dječje bolesti još nije ispravljena, ne zna lijeva što radi desna, ne odgovaraju ministarstva si međusobno, Hrvatskom saboru, televizija, HRT sabor, ured predsjednika, ne znamo dakle kad bi odgovor trebao stići. Stoga apeliram na predsjedništvo Hrvatskog sabora da sve potrebne podatke dostavi svim institucijama koje su ga zatražile. I suprotno, da od onih upita koje je Sabor poslao, a nije još dobio, da napravi korake da ih što prije dobije. Ako treba, napravit ćemo nekakvu delegaciju, idemo tamo. Idemo tamo, te institucije, i nećemo se vratiti dok ne dobijemo odgovor. Ja bih rekao da imamo nekih, barem 5 faraonskih institucija u Hrvatskoj, Državno sudbeno vijeće, Poreznu upravu, HRT, DORH, Državni ured za upravljanje državnom imovinom, i ono što imamo sutra, Hrvatsku narodnu banku. Institucije koje rade neodgovorno, protuzakonito, ne komuniciraju, ne odgovaraju i već godinama, ako ne desetljećima, jedni te isti ljudi, jedna te ista klika se vrti tamo, nedodirljivi, neupitni, koji ne može ništa. I onda je upitno govoriti o pravnoj državi. Jer u pravnoj državi, ako netko ne radi, ako troši javni novac, vi ga smijenite, taj nema sutra što doći na posao. Možemo čitati dalje, stranica 13, gdje se još jedan problem navodi. Propisano je, dakle, zakonom da će sud u upravnom sporu odlučiti u roku od 60 dana. Znači, to stoji u zakonu. Međutim, što su zakoni u Hrvatskoj, što je sudska procedura, koliko sam se samo priče sadskog pravosuđa naslušao, da se ne poštuje. Znači, to je bilo 2013. u listopadu i lipnju. Radi se dakle o ravnatelju HRT-a i Vijeću za elektroničke medije. Trebalo je tijekom 2014. stići nešto kao odgovor tih 60 dana, međutim nije. Nisu bile zakazane niti održane rasprave, te za sada nije moguće predstaviti da li će se i ovim postupcima praksa upravnim sudovima razvijati u istom pravcu. Dakle, nešto se trebalo držati na sudu, nije se. Tko će za to odgovarati, tko će se procedura? Pa što onda, jeli? Gubimo novac, gubimo vrijeme. To je nešto što se ne bi smjelo događati. Možemo iščitavati dalje, jer oko 10 stranica od ovog izvješća su prigovori na rad drugih institucija zbog kojih povjerenstvo nije moglo normalno raditi. Na stranici 14 imamo još jednu hrvatsku dječju bolest, kolizije između zakona i tako dalje i tako dalje. Nastavljaju se i na stranici 15, piše odredba članka 3 stavka 1 podstavka 35 Zakona o sprečavanju sukoba interesa u koliziji sa stavkom 3 istog članka i tako dalje i tako dalje. To me apeliram na sve one koji čine hrvatsko pravosuđe da se zapitaju do kada ćemo slušati ove apsurde kolizije, nedovoljno definirani zakoni i propisi, nema komunikacije između pojedinih pravosudnih institucija i općenito državnih institucija. Druga stvar, htio bih
apelirati također i prema Vladi i prema Saboru da uvedemo registar imovine, nešto slično kao što imamo sada za dužnosnike, da sve one koji su na javnome novcu, dakle za službenike i namještenike, tako da se ne događa da netko prepiše kad dođe na mjesto dužnosnika, prepiše na brata, majku, supružnika imovinu i onda nema ništa i kad završi opet to vrati na sebe. Znači mi nemamo potpuni pregled na članove obitelji, prijatelji, ljudi od povjerenja koliko je imovine prebačeno, koliko nije. Ovakav jedan registar imovine spriječio bi takve malverzacije. I što je još važnije, ne bi se događalo da pojedini zaposlenici ovog ili onog ministarstva ili agencije uz plaću od ne znam, 6, 7, 8 tisuća kuna, već koje radno mjesto obavljaju, imaju 10 puta više imovine, pa grade vile, kuće, vikendice i kažu onda plaća je mala, ali su prihodi veliki, jel tako? Bilo je jako mnogo primjedbi na našu adresu po takvim slučajevima. Jedan ovakav registar bi to svakako spriječio. Pa tko ne može opravdati svoju imovinu u nekom vremenskom razdoblju, očito je stekao protupravno, protuzakonito, znači taj je lopov i postoje postupci da se ta imovina oduzme. Također bi trebalo proširiti takav registar na sve hrvatske građane jednoga dana, naravno taj ne bi bio javan nego tajan, kako bismo napokon brzo i efikasno svu onu otetu imovinu prvo popisali, a onda i vratili pravim vlasnicima. Čuli smo i na izvješću o DUDI-u koliko je državna imovina je razvučena na sve strane i kolike milijarde kuna štete su napravljene poreznim obveznicima. S druge strane, mi moramo ići na koje kakva tržišta zaduživati se, a toliko novca nam pred nosom nestaje. Htio sam još napomenuti jednu tehničku stvar. Kad sam ispunjavao svoju imovinsku karticu, trebalo je navesti koje ste stranke član. Moje stranke Živi zid nije tamo bilo. Bilo je tamo stranaka osnovanih 89. HSLS-a, HDZ-a, svih onih kasnije, čak i Mosta i Oraha osnovanih nakon Živog zida koji je osnovan 2011. godine. Nekih malih stranaka koje postoje samo u nekoj županiji ili na otoku. Međutim, Živog zida nije bilo. I što sam ja morao napraviti? Jedino sam mogao od svih tih stranaka reći nisam član jedne stranke, pa mi je žao što sam eto bio prisiljen unijeti u izvješće nešto što nije točno. Molim vas da ispravite tu tehničku poteškoću u padajućem izborniku političke stranke. U načelu naše je mišljenje da povjerenstvo u skladu sa resursima koje ima radi relativno dobar posao i podržat ćemo ovo izvješće. Hvala. Hvala. Imamo jednu repliku, uvaženi zastupnik Miro Bulj. Hvala lijepa. Kolega Sinčić, slažem se u potpunosti. Kad govorimo o registru dužnosnika, trebali bi ući svi oni koji koriste novac i koji upravljaju novcem iz državnog i javnog proračuna, od lokalne samouprave, tvrtki od lokalne samouprave, koji su u biti, kao što sam par puta kazao, lokalni šerifi, niti kome odgovaraju, bilo kod zapošljavanja, kod pogodovanja raspodjele sredstava, kod namještanja natječaja, i to je dokazano u revizijama od kojima smo mi raspravljali u ovu sjednicu prethodnih dana. Kakva je to popis dužnosnika, ne osvrću se na vas, vama zakon, to takav je zakon. Primjera, kad neko, jedna udruga koja milijarde kuna dobija iz proračuna hrvatskoga, državnoga, novac naroda, recimo, ne poštiva HNS zakon o sportu. Da li su predsjednici HNS-a, jesu oni u registru hrvatskih dužnosnika, a oni se protive svim sredstvima da poštivaju zakon. Znači, kakva je to poruka? Da niko ne treba plaćati porez od nas, od građana. Oni su šerifi lokalni, ne poštivati zakon o sportu, o udrugama sporta. Selektivnost, to ste napomenuli dobro, DORH, selektivnost podizanja optužnica. Pravosuđe, neujednačenost postupaka, izvlačenje zladica starih predmeta 10 godina, to jest paučne uvati, a politički neke procese se pokreću. Znači, na cijelom teritoriju Republike Hrvatske nemamo ujednačenu praksu pravosudnu kod donošenja presuda.
Da li su ti ljudi svi na popisu ovoga registra koji utječu na život i zbivanje i koji su plaćeni iz našeg, znači, proračuna koji narod plaća? Zato bi se s kolegom Sinčićem ovdje složio da registar mora sadržavati i te ljude koji primaju novac, a ne poštivaju zakon. Ako su nešto bespravno oduzeli, treba je procesuirati i oduzeti imovinu. Hvala. Hvala. Odgovor na repliku, uvaženi zastupnik Ivan Sinčić. Hvala vam kolega. Evo i pri ulasku u sabornicu imamo bistu, ako se ne varam, to je bista Ante Starčevića koji je svojedobno kazao, parafraziram, dakle, onaj ko se kruhom naroda hrani ima narodu izdavati račune, pa neka nas vodi ta rečenica. Što se tiče lokalnih šerifa, da, imamo pogotovo u manjim općinama i gradovima ljude koji prema svojim sugrađanima se odnose, ja bih to usporedio sa feudalnim odnosom. Dakle, kontroliraju u svome mjestu institucije, neke državne institucije, institucije jedinica lokalne samouprave, uvjeti za zapošljavanje, i tu je veoma raširena korupcija. O tome ću više govoriti, pogotovo jer sam i prije jedno mjesec dana podnio jednu kaznenu prijavu na tom putu. A u ovoj replici ću se osvrnuti samo na tezu da će uspješnost ove vlade ovisiti o tome koliko će se uspješno suprotstaviti koje kakvim lobijima i faraonima u ovim institucijama koje sam nabrojao. DORH, DSV, DUDI, HRT, HNB, Porezna uprava. Vjerojatno ih ima još, ali tu je problem i tu treba djelovati. Hvala vam.